Neko je meni uništio život, meni, mojoj obitelji. Kako sam ja rekla, meni je to beba, neko možda nije. Željno iščekivana beba, gdje bi mi termin bio sad za mjesec dana. Mi ne bi htjeli da se više ikome to dogodi što se nama dogodilo. Je li biti trudan i dva puta u dva tjedna imati spontani pobačaj, u stvari prvo imati spontani pobačaj, onda vidjeti da ti je dijete živo i onda opet nakon toga izgubiti dijete. Želim da netko odgovara za to, jer to nije mala stvar što mi se napravila. Umjesto kolijevke i priprema za dolazak prinove, suze. Umjesto sina u naručju, borba sa sustavom da priznaju odgovornost. Planirali su drugo dijete. Njihova trogodišnja kći radovala se dolasku brata ili sestre. Maja je uspješno ostala trudna, prva dva ultrazvuka nisu ukazivala ni na kakav problem. A onda je na početku trećeg mjeseca trudnoće iznenada prokrvarila. Otišla je na hitnu u Petrovu bolnicu. U hitnoj me je preuzela doktorica koja je napravila pregled prvo instrumentima, onda je krenula raditi ultrazvuk. Gledajući ultrazvuk koji je krenula sebi, da ja ništa ne vidim, nije ništa našla. I rekla mi je da nažalost sam izgubila bebu, da je očito sve izašlo van. Rekla mi je da će mi dati injekciju, da što prije se maternica vrati u prvobitno stanje i da sve što je još preostalo može, jel da, izaći van. Tu konačnu odluku da joj da injekciju kako bi potaknula kontrakcije maternice i brži povratak u prvobitno stanje, donijela je specijalizantica, samostalno, bez konzultacije i supotpisa glavne liječnice. A Maja u tom trenutku nije imala razloga sumnjati u njezino znanje i stručnost. Dva tjedna poslije, na kontrolnom pregledu kod njezine liječnice, uslijedio je šok. Ginekologica se probljedila i okrenula mi ekran, a na kraju moja beba u maternici. Živa, pustila je otkucaje srca, znači srce ko radi. Ne mogu vam opisati to kad je okrenula ekran, kako sam rekla, to dijete ko da me vidjelo. Počela je rukicama, nogicama je počeo mahat. Mislim, moje sreće nije bilo kraja. Ali sreća je bila kratkog vijeka. Sutradan je osjetila velike bolove. U tom trenu se dogodilo to da smo ovaj put stvarno izgubili dijete. Ne znam s kojom snagom sam uspio uzeti to dijete, svoju ženu u bolovima i otići za bolnicu. To su bili toliko grozni bolovi, ja vam to ne mogu opisati. Uputili smo se u bolnicu na hitnu. Kad smo došli na hitnu, naravno, tamo nas je cijeli tim doktora čekao. Došla sam na pregled i tad su mi apsolutno sve napravili. Od pregleda do drugog mišljenja, do svega. Znači, tad je bilo sve kako je trebalo biti prvi put. Naravno, bebe više nije bilo i uputili su me na kiretažu. Čudili su se, kaže Maja, svi liječnici s kojima se u idućim tjednima susretala, gledajući povijest bolesti i snimku s ultrazvuka koji je na kobnom pregledu napravila mlada liječnica. Specijalizantica koja se nije s nikim savjetovala, specijalizantica koja nije u sebe imala glavnu doktoricu, nego samo dvije medicinske sestre, koja nije vidjela bebu u maternici, zato što nije napravila ultrazvuk kako spada. Znači, s nikim se nije savjetovala i za tu kobnu injekciju, jel smije mi dati, šta je? Nije pozvala osobu neko drugo mišljenje. Kad me pitala jel sam išta primijetila, nisam ništa. Da je bar to bio alarm. Ovo je prvi prikaz, znači, s prvog snimanja kad smo imali spontani, di se vidi da znači uopće se ništa nije unutra vidlo. Di ona uopće nije ultrazvuk napravila kako treba. Gdje je očitala ovo kao gestacijsku vrećicu bez vidljivog ploda i šumančaste vrećice, a zapravo je hematom. Ovdje tu je naše dijete. Ovdje tu je njegovo srčko koje kuca. Koje je jasno kucalo dva tjedna nakon što je specijalizantica zaključila da ploda nema i da je trudnoća izgubljena. Maja je bila izvan sebe od traume koju je doživjela, a Tomislav je sav očaj usmjerio prema institucijama kako bi došao do odgovora zašto im se to dogodilo. Odlučio sam, pošto ona već bila emotivno i fizički u jako lošem stanju, obratiti se kome god mogu da mi pomognu u ovoj situaciji, da se doznam šta je bilo tog kobnog datuma, šta je ta specijalizantica loše napravila, šta je krenulo tog dana po zlu. Obratio sam se Ministarstvu zdravstva, obratio sam se liječničkoj komori i kontaktirao sam odvjetnika.
Oni s druge strane ove priče odlučili su o svemu šutjeti. Neodgovaranje na naš upit opravdali su nizom zakona od GDPR-a, zakona o zaštiti prava pacijenata, o liječništvu do internih akata. No pitanje je zbog čega nisu odgovorili Ministarstvu zdravstva, jer ministarstvo ih je to tražilo još u travnju, pa u lipnju slalo požurnicu i od tada ništa. A evo što nam je odgovorila Liječnička komora. Hrvatska liječnička komora je zaprimila prijave protiv liječnica koje spominjete. Nadležna tijela komore postupaju po zaprimljenim prijavama sukladno zakonu i propisima komore. Liječnička komora ne informira javnost o detaljima disciplinskih postupaka. U 5 godina od 51 zahtjeva za kažnjavanjem liječničke pogreške, 16 ih je prihvaćeno i poslano u proceduru. Ali od tih 16 u jednom postupku je privremeno oduzeta licenca liječniku i to je još nepravomoćno. U 2 postupka izrečena je disciplinska mjera javnog ukora, a u jednom disciplinska mjera ukora. 4 postupka još traju, a ostali su ili oslobođeni odgovornosti, odbijeni, ili su predlagatelji odustali od traženja odgovornosti. Tomislav i Maja ne odustaju. Mjesecima zovu institucije i traže odgovore što su poduzeli da se ovo više ne ponovi. Meni riječ žao ne bude nikada isprala tu sliku iz glave. Niti želim, niti mogu. Svog djeteta koje držim, obdukcijskog nalaza koje držim, di čitam da je sve bilo uredno, da je sve bilo na mjestu, da je bilo zdravo dijete, bez ikakvih problema. I nikad neće razumjeti i nikad neće to shvatiti. I ja ne tražim to od njih, ja samo tražim, javite se i recite šta ste napravili. I tko će odgovarati za to. I šta će se u ovom sustavu promijeniti da se to više nikome ne dogodi? O svemu ovome potražili smo i mišljenje struke. Razgovarali smo s 4 vrhunska ginekologa, od kojih je jedan i sudski vještak. Zbog konkretnosti slučaja nisu željeli pred kameru, ali u jednom su se svi složili. Je li injekcija koju je Maja dobila mogla dovesti do kraja trudnoće, teško je, kažu, dokazati. Ali to je, smatraju, bio izričito neprimjeren način liječenja, koji svakako nije imao svrhu da pomogne. Ono što se nikako, kažu, nije smjelo dogoditi je da takvu odluku donese sama specijalizantica, bez mišljenja glavne liječnice, bez supotpisa glavne liječnice. Maja je zbog svega potražila psihološku pomoć. Trauma koju su doživjeli ostavila je, kažu, traga na cijeloj obitelji. To je najviše ispaštala i naša curica, koja je trebala svoju majku. Ja nisam bila za ništa. Od igre s njom do parka, do maženja, druženja. Toliko mi je bilo žao, toliko sam vidjela da pati, a nisam htjela. Zato jesam potražila stručnu pomoć da se probam vratiti u normalu, najviše zbog nje. Još je, kaže, daleko od dobrog, a ne pomaže činjenica da liječnica zbog koje ona danas plače umjesto da iščekuje dijete i dalje radi kao da se ništa nije dogodilo i dalje odlučuje o sudbinama nekih drugih žena i beba. Je li ta liječnica sankcionirana? Nije. Jeste tražili sankciju za nju? Jesmo, da. Jeste dobili kad odgovor od ikog? Ništa. Tužili su bolnicu za duševne boli. Bolnica ih je uputila na naplatu štete od osiguravateljske kuće, no još nisu ni centa dobili. Što su s tim potezom zapravo poručili, možemo nagađati, jer kako smo rekli, i oni i ministarstvo o svemu šute. Niti jedan novac ovog svijeta ne može vratiti dijete, niti je nama ta odšteta potrebna. Ali mi isto tako nije u redu da jedna osiguravajuća kuća se može isto tako igrati s nekim. Da prođe već 3 mjeseca, nitko ništa. Pa nisu više godišnji. Za medicinu ovo je fetus, za njih je dijete. Sin kojeg su s pomoću udruge Betlehem pokopali i dali mu ime. Odabrali smo ime Gabriel. Jer smo htjeli da naše dijete bude pokopano s imenom. Bilo je boraz do zadnjega dana i mi stvarno ne želimo biti roditelji koji ćemo samo tako pustiti ovo sve. Koji želimo da ova pravda bude zadovoljena. Njihovi su životi zauvijek promijenjeni. Kako sad ostati trudan? Bija, naravno, želimo dijete i da naša curica ima braću u seku. Ali ne znam kako ću to podnijeti. Traume i ovo sve što mi se izdokađalo, kako? Kad ti neko spomene, pa bit će djece, nije problem. Nije stvar u tome da će biti djeca. Mi smo njega htjeli. Mogli smo ga imati.
i mogli smo ga imati. Znači, niko drugi, niti viša sila, niti ništa drugo nije krivo, kriva je ljudska pogreška. A ne znamo šta više boli, ta ljudska pogreška ili sustav koji očito nekoga štiti. Nažalost, više ne znate u kakve ćete ruke doći i ko će vam pomoći ili odmoći. Bit će još djece. Bile su upravo riječi koje je za utjehu izabrala specijalizantica kada joj je priopćila da je trudnoća izgubljena. Liječnica koja na ultrazvuku nije vidjela fetus koji se 2 tjedna kasnije jasno vidio, živ, ali ne zadugo. Liječnica u čije ruke Maja s povjerenjem stavila i sebe i svoje nerođeno dijete. Jer kome ćeš vjerovati i povjeriti svoj život ako ne liječniku na hitnoj pomoći?